Nenazočnost gradonačelnika Željka Keruma te zaštita Park šume Marjan među ostalim izazvali su najviše pozornosti na današnjoj sjednici Splitskog gradskog vijeća. Slijedi izvještaj kolege Dragana Majkića. Aktualni gradonačelnik Splita Željko Kerum nije se pojavio na sjednici gradskog vijeća jer ga je predsjednik Ivo Josipović pozvao da dođe u Zagreb. Predsjednica vijeća Nevenka Bečić kazala je kako će se u hodu dogovoriti koje će se točke raspraviti danas, a koje u nastavku sjednice koja će se po svojoj prilici održati 27. prosinca. Nakon što su vijećnici kluba HNS-a i SDP-a više puta kritizirali nepojavljivanje gradonačelnika na sjednici, što su obrazložili sa nepoštivanjem svih građana Splita, Nevenka Bečić je istaknula kako se nije znalo kada će se održati konstituirajuća sjednica Sabora, a u Splitskom gradskom vijeću sjedi nekoliko saborskih zastupnika te se moralo voditi računa i o tome, dometnula je. Vijećnica Sanja Bilać iz HDZ-a zatražila je da se u dnevni red uvrsti točka da se zabrani bilo kakva gradnja na Marjanu dok se ne usvoji prostorni plan posebnih privremenih obilježja. Nakon glasovanja prijedlog Sanja Bilać je odbijen. Napomenimo kako su vijećnici SDP-a više puta tražili da se u dnevni red nadopuni točka o zaštiti Park šume Marjan, no nakon glasovanja svi su prijedlozi odbijeni. SDP-ovac Darko Parić čestitao je gradonačelniku i njegovoj sestri na ulasku u Sabor i ponovno povukao pitanje zaštite Marjana i najavljene gradnje restorana na prvoj vodi. Odgovor je Jure Šundov kazavši kako se do sada u Park šumi Marjan sve radilo u skladu sa zakonom. Dakle, mi smo svjedoci jednog sustavnog medijskog eksperimentiranja na slučaju koji se naziva prva voda, a koji nije slučaj, jer se tamo ništa nije napravilo, još uvijek se ništa nije napravilo, ako će se i graditi, gradit će se opet i kažem isključivo. Na temelju ishođenih, pravomoćnih, konačnih dozvola koje dopuštaju građenje, a sve to u skladu sa generalnim urbanističkim planom grada Splita. Prema tome, gradonačelnik grada Splita na ovaj način, kako sam ja ovdje naveo, štiti i štitit će generalni urbanistički plan kojega je donijelo, kojega su donijela nadležna tijela u Republici Hrvatskoj, a naravno na prijedlog gradskog vijeća u nekom prijašnjem sazivu. Ako se promijeni taj generalni urbanistički plan, on će biti poštivan. Dakle, to je odgovor na vaše vijećničko pitanje. Gojka Čepu iz SDP je zanimalo kakvu ulogu u gradnji POS-ovih stanova na Kili ima grad, što je sa firmom Split gradnja i kakva je veza grada sa privatnim investitorom, odnosno kako je formulirao Kerumovim nećakom. Odgovorio je ponovno dogradonačelnik Šundov kazavši kako nitko iz grada Splita nije kazao da su to POS-ovi stanovi. Grad govori da će se prilikom prodaje stanova na toj lokaciji koju gradi privatni interes stanovi prodavati po cijeni od 1000 eura po kvadratu i to u postanarima, te da će prednost imati postanari sa liste prvenstva. Grad ne ulaže ni jednu lipu u projekt privatnih investitora. Ovo nije gradski projekt, to je Kerumovo predizborno obećanje, pojasnio je Šundov. Dogradonačelnik Jure Šundov je odgovorio i na upit vijećnika Luke Podruga iz HČSP-a zašto na Blatinama i dalje nema grijanja. Šundov je kazao da nakon marantonskih dogovora u vezi grijanja može na posljedku slijediti i odluka pravosuđa koje bi prekinulo tu pat poziciju. Šundov je istaknuo da bi to bilo najgore rješenje.